Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena Skro Cafe i ovaj tjedan nastavljamo govoriti o prošlosti u hrvatskom jeziku. U ovom videu ćete saznati kako napraviti nepravilan oblik, kako izraziti nešto u negativnom obliku u prošlosti. Jako jednostavno, vjerovali ili ne, zaista. Ako znate napraviti pozitivnu rečenicu u prošlosti, negativan oblik je jednostavan. Pa dat ću vam 5 primjera i koristit ću kućanske poslove. Tako da možete naučiti i koristam vokabular vezan uz kućanske poslove. Dakle, rečenice će biti u ženskom rodu jer govorim o sebi. Muški rod ću staviti tu. Ok, pa krenimo. 5 rečenica. Broj 1. Nisam oprala suđe. 2. Nisam skuhala ručak. 3. Nisam oprala pod. 4. Nisam usisala kuću. I 5. Zadnja rečenica. Nisam ispeglala odjeću. Dakle, dragi svi, za negativan oblik potrebno nam je staviti ni prije glagola biti plus nastavak la za ženski rod, odnosno o za muški rod u jednini. Sve vježbe su dostupne na mom Patreon profilu. Ako želite podržati moj rad i dobiti više ovakvih videa, posjetite Patreon irenaskrocafe.com. Za 5 eura možete se pridružiti našoj zajednici i odjaviti se kad god želite. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se drugi put. Ćao, čao!